chenet, iluminado čašu držim u ruci, polako je okreće, i ako si otišla od mene, ja gledam te u vidu i plačem, i pijem za tvoje oči, pijem za tvoju ljubav i rehoću, da se smiri izađi iz moje čaše, izađi iz moje duše, jer hoću da te zaboravim. Jer bi ja
еще много, много раз. Ой, маки, Василики, тайная дорога. Сердце ноет, ототкни, на душе тревога. Эх, у нас, да еще раз, да еще много, много, много раз. Эх, раз, да еще раз, ребята, еще много, много раз. Dobar večer, moje drage gledateljice, moji dragi gledatelji, još jedan vremeplov je pred nama. Danas su nam u goste došli najbolji hrvatski tamburaši i ovaj vremeplov bez njih jednostavno ne bi bio ono što smo zamislili. Stanko Šarić kao frontman najboljih hrvatskih tamburaša će nam reći nekoliko riječi, pa praktički ono sve što smo izvođače prije njega pitali, što starogradske pjesme, evo i na najbolje hrvatske tamburaše, pa i ono vrijeme dok su se zvali Zlati Dukati, pa i ono neko drugo vrijeme dok su svirali, kakav su trag na njih te pjesme ostavile. Dobro večer, Las. Dobro večer tvojim gledateljima i gledateljicama. Moram se malo lašati, da reći da je bio zadnji trenutak da nas pozoveš u ovoj emisiju. Do sljedećeg kodna bi neko od nas možda... Da, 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 Starogradska glazba i ove pjesme koje neke od njih su mi izvali, puno toga su izvali naše kolege prije nas. Glazba je zapravo na koju su mi kao tamburaši stasali. Dakle, ja mogu spomenuti za sebe i svoje dečke da su mi zapravo neke prve zapravo te inpute glazbene u tom glazbenom stilu zapravo naučili od starih tamburaša. Moramo svako sjetiti našeg Jaša Lakatoša, legendarno, koji je dugo nije živ. A veliki dio toga su mi zapravo čuli od orkestra Janike Balaša iz Novog Sada, od Zvonka Bogdana, koji zapravo je na toj glazbi gradio svoj neki autorski opus koji je se zaslonio na tu bazu starogradskih pjesama. Tu je dakle bile i mađarski romansi prepivani. To je glazba od prije jako puno godina. Dakle, i mi smo nekako generacijski to naslijedili, jedno vrijeme izvodili, došlo do ovih turbulencija političkih i ta glazba je nekako išezla iz... Iz našeg etera, jel? Da, mi smo čak ovoga napravili jedan potez, reći, da smo negdje 90. godina sredinom snimili pjesme koje smo čuli od Zvonka Bogdana, koje se kod nas u to vrijeme nisu mogli čuti na radio postaje, a mi smo to, ja ću reći, pod navodnice prepivali na hrvatski jezik. Dakle, Zvonko je pjevao kombinirano Ekavicom, Ikavicom i Ekavicom. Mi smo to preveli na i Ekavicu i tako. Ipak su te pjesme ostale na našem hrvatskom metoru i jedan dio pjesma je sačuvan i još uvijek se izvodi kao standard tamburaški. A veliki dio je pjesama, dakle, iščeznuo, što zbog ovih razloga, što zbog same prirode pjesme. Jer veliki broj tih pjesama starogradskih je zapravo pjevan izvođen u rubatu, dakle, bez ritma. Današnje vrijeme jednostavno ne podnosi glazbu bez... Se vrijeme ubrzo. Danas je vrijeme samo ritma. Tempo, tako je. Sad je išće da glazba ostaje samo ritam. I kad dođemo u disko klubove ili negdje u klubove, samo čuješ... Da, nema... Znači, nema više glazbe, ne? I, dakle, lijepo se zapravo sjetiti te glazbe koje imala svoju melodiku, harmonizaciju. Pa evo, meni je zaista drago da ste se vi kao televizija odlučili na taj potez. Da zapravo te zvukove, tu glazbu pokažete generacijama koje to nisu imali gdje čuti. Thank you.
Lodenica. Kraj Senjine kuće na nezvodenica. Senka mi je sučenica. Kraj Senjine kuće na nevoda teče. Tu prolazim svako večer. Tu prolazim svako večer. Oči Senko, pogledaj me. Digni oči Senko, pogledaj me. Skupi vječer, namig na me. Skupi vječer, namig na me. Drugu ljubit neću ja, mada krasom ti divo dom, ko danica zvijezda sja. Ti jedina moja jesi, ti mi tuge vedriš noć. Lupo Boga, pogled bistriš, ovoj dugu si daješ noć. Hladnokrvno ti sad gledaš, gdje u meni nada mre. S golubom se golub pari, slavuj ima druga svog. A ja mlađa, bez ljubavi, za života penem svog. S golubom se golub pari, slavu ima druga svog. A ja mlađan, bez ljubavi, sa života penem svog. Bar jednom ja bih htio da vjerujem u sreću što nosi sutra dan. Sve jedno meni je sad, jer noća živim ja, a sutra možda neću. Moj život davno već ispuni teški ja, ne kunem tvoju ljubav ja. I praštam tebi patnje sve, al' hoću da uživam sad. U ludoj noći to te oči tvoje
zelene, te riječi tvoje varjive i pjesma tvoja zanosna pomute razum. Te oči tvoje zelene, te riječi tvoje vanjive i pjesma tvoja zanosla pomute razum. Tražim više ništa, znam, prošlost se ne vraća, al' sada kasno je već, da za njom čezmem ja. A uspomena da od sveg je ipak jača, i sad u oku mom posljednja suza sja. Ne kunem tvoju ljubav ja i praštam tebi patnje sve, al' hoću da uživam sam u ludoj noći to. Te oči tvoje zelene, te riječi tvoje varjive i pjesma tvoja zanosna pomute razum. Tvoje zelene, te riječi tvoje varjive i pjesma tvoja zanosna pomute. Kad smo mi počinjali, dakle, svirati profesionalno život od glazbe, mediji nisu, uopće, ja ne bih rekao da postojali, ali imali smo samo televiziju u Zagrebi, televiziju u Beogradu, znači tri televizijske kanale, i jednostavno u tom okruženju došao na televiziju bilo veliko čudo. Koje onda došao na televiziju, taj je bio, ono, pod navodnicima kraj, znaš. Danas smo mi svi zapravo bili na televiziji po 100 puta, ne samo mi glazbenici, nego svi ljudi na placu, na tržnici, na ulici. Da, znači, mi da ne postoji čovjek koji nije jednom bio na televiziji. Znači, mediji, pojavit se u mediji, više nije neko čudo. Tako da, s te strane, stvari drugačije. Dakle, danas, ako imate utjecaj na mainstream medije, najvažnije, najveće, ako imate novaca dovoljno i utjecaja, uzmete lijepog ili dečka ili curu, malo je naučite pjevati, stavite na televiziju i vrtite 100 puta, oni postaju zvijezde koji će doći gledati platu ulaznicu. Znači, drugačiji put potpuno nego onda. Dakle, mi smo onda prvo svirali, ne znam ja koliko godina, pa imali širok repertoar, pa smo nekad možda eventualno došli do televizije, pa je to nešto malo se dogodilo. Danas to idemo obrnutim tokom, puno brže i puno drugačije, tako da, evo, tako je vrijeme, ne možemo to promijeniti. I ono što ću ti još pitati, Stanka, za kraj, čovjek si koji evo cijeli svoj život proveo uz glazbu, možda najkompetentniji
da napraviš nekakvu poveznicu kada je u pitanju glazba prije 20-30 godine. Sad, žale li ljudi, evo, poput tebe, pa čak i poput sebe mogu staviti u tu kategoriju, malo za onom atmosferom koja je nekada vladalo kad se sviralo, ne znam, i u gostioni i na pozornici i bilo gdje, da li je bilo više onog nekakvog fluida između publike i izvođača? Ma ne znam, ja bih ovoga, ne znam, zapravo svi mi na neki način želimo za vremena kad su bili mladi. Absolutno, i svi mislimo da je bilo neko, da je neko bolje, ljepše bilo. Ja ne mislim da je iščeznuo taj kontakt. Danas, evo, ja gledam, ovoga, moj sin, znači generacija poslije mene, njegova ekipa isto tako sviraju. Oni isto dođu u klubove, sviraju u klubovima, to je sasvim drugačiji pristup, to je malo agresivniji pristup razlasom. Pa ima čak i sad i mjesta u Zagrebu, dugo vremena nije bilo do duše, ali sad je ovoga, ima i mjesta koji baš njeguju onaj klasični pristup tamburaški oko stola, malo na uho i tako. Sam na to i mislio. Da. Znači i to se u zadnjih godina pojavljuje. Jednostavno, u zadnjih nekog godina je zapravo možda situacija ova ekonomska spriječila da to zauzme više prostora u životima ljudi, ali nije išlo to potpuno. Dakle, ritam življenja je puno brži, drugačije se pristupa glazbi, ritam je naglašeniji sam po sebi, ali još uvijek se ne zaboravljaju te lijepe stvari. Sad, dokle god postojimo mi stariji koji želimo tako slušati glazbu, vjerojatno će i tamburaši ili već glazba bilo koje vrsti htjeti sudjelovati u tome. Pokraj mutne Drave, ove kišne noći, jedno srce je za, ona neće doći. Došao sam u tebi, stari vjerni druže, da mi pjesme tvoje u tijeku bar druže. Svireć, sviraj, višta bači, staru pjesmu tu. Dava ove duge noći, ne misli me na nju. Svireć, sviraj, višta bači, razveseli me. Pored tvoje violine, lakše prođe sve. Kad su stigle kiše, nestala je ona, njej sad nema više. Ostalo je samo sjećanje što boli, jer je srce moje još i sada voli. Svireć, sviraj, višta bači, staru pjesmu tu. Da bar ove duge noći, ne mislim na nju. Svireć, sviraj, višta bači, razveseli me. Pored tvoje violine, lakše prođe sve. Stara je mudrost da sve što je lijepo kratko traje. Meni je ovih pola sata prošlo vrlo brzo, nadam se i vama, ali ono što me raduje, to je već naš sljedeći susret za 7 dana. Do tada vam želim mirnu, ugodnu i tihu noć.
ovdje sam prepio i na hrvatski jezik. Dakle, Zvonko je pjevao kombinirano ekavicom, ikavicom i ekavicom. Mi smo to preveli na i ekavicu i tako. Ipak su te pjesme ostale onda u našem hrvatskom metoru i jedan dio pjesma je sad čuvan i još uvijek se izvodi kao standard tamburaški. A veliki dio je pjesama, dakle, iščeznuo, što zbog ovih razloga, što zbog same prirode pjesme. Jer veliki broj tih pjesama starogradskih je zapravo pjevan izvođen u rubatu, dakle, bez ritma. Današnje vrijeme jednostavno ne podnosi glazbu bez... Se vrijeme ubrzao. Danas je vrijeme samo ritma. Tempo, tako je. Sad je iščezla glazba, ostaje samo ritam. I kad dođemo u disko klubove ili negdje u klubove, samo čuješ... znači, nema više glazbe, ne? I, dakle, lijepo se zapravo sjetiti te glazbe koja ima svoju melodiku, harmonizaciju. Pa evo, meni je zaista drago da ste se vi kao televizija odlučili na taj potez. Da zapravo te zvukove, tu glazbu pokažete generacijama koje to nisu imali gdje čuti. Bez ljubavi za života penesom.
svoje duše hoću. Da te zaboravi. Dvije gitare zazvinje, žalobna zaumije, svjetla pamet i ni nad pjesme, mili drugoj diri. Eh, daj šo raz, daj šo mnoga, mnoga, mnoga. Da iše raz tjerbja, išće mnoga, mnoga raz. Oje maki, vasi miki, daj na jada roga. Sjerce noje, a tacki nje, na duše i treboga. Dobar večer, moje drage gledateljice, moji dragi gledatelji, još jedan Vremeplov je pred nama. Danas su nam u goste došli najbolji hrvatski tamburaši i ovaj Vremeplov bez njih jednostavno ne bi bio ono što smo zamislili. Stanko Šarić kao frontman najboljih hrvatskih tamburaša će nam reći nekoliko riječi, a praktički ono sve što smo izvođače prije njega pitali, što starogradske pjesme, evo i na najbolje hrvatske tamburaše, pa i ono vrijeme dok su se zvali Zlati Dukati, pa i ono neko drugo vrijeme dok su svirali, kakav su trag na njih te pjesme ostavili. Dobro večer, Laco. Dobro večer tvojim gledateljima i gledateljicama. Moram se malo našao da reći da je bio zadnji trenutak da nas pozoveš u ovoj emisiju. Do sljedeće kodna je neko od nas možda... Da, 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 to je orgasmska glazba i ove pjesme koje neke od njih su mi izvali, puno toga su izvali naše kolege prije nas. Mm-hmm. Glazba je zapravo na koju su mi kao tamburaši stasali. Dakle, ja mogu spomenuti za sebe i svoje dečke da su mi zapravo neke prve zapravo te inpute glazbene mm-hmm. u tom glazbenom stilu zapravo naučili od starih tamburaša. Moramo svako sjetiti našeg Jaša Lakatoša, mm-hmm. legendarnog, koji je ovdje dugo nije živ. A veliki dio toga su mi zapravo čuli od orkestra Anike Balaša iz Novog Sada, od Zvonka Bogdana, koji zapravo je na toj glazbi gradio svoj neki autorski opus koji je se zaslonio na tu bazu mm-hmm. starogradskih pjesama. Tu je dakle bile i mađarski romansi prepjevani. To je glazba od prije ne znam koliko, jako puno godina. Dakle, i mi smo nekako generacijski to naslijedili, jedno vrijeme izvodili. Došao do ovih turbulencija političkih i ta glazba nekako išezla iz našeg etera. Da, mi smo čak ovoga napravili jedan potez, reći, da smo negdje 90. godina sredinom snimili pjesme koje smo čuli od Zvonka Bogdana, koje se kod nas u to vrijeme nisu mogli čuti na radio postaje, mi smo to
ja ću reći... Bez ljubavi sa života krenem svak. Bar jednom ja bih htio da vjerujem u sreću što nosi sutra dan. Sve jedno meni je sad, jer noća živim ja, a sutra možda neću. Moj život davno već ispuni teški ja, ne kunem tvoju ljubav ja i praštam tebi patnje sve. Al hoću da uživam sad u ludoj noći to. Te oči tvoje zelene, te riječi tvoje valjve i pjesma tvoja zanosna pomute razum. Te oči tvoje zelene, te riječi tvoje vanjive i pjesma tvoja zanosna pomute razum. Tražim više ništa, znam prošlost se ne vraća, al sada kasno je već da za njom čeznem ja. A uspomena da od sveg je ipak jača i sad u oku mom posljednja suza sja. Ne kunem tvoju ljubav ja i praštam tebi patnje sve, al hoću da uživam sam u ludoj noći to. Te oči tvoje zelene, te riječi tvoje vanjive i pjesma tvoja zanosna pomute razum. Te oči tvoje zelene, te riječi tvoje vanjive i pjesma tvoja zanosna pomute. Vrijeme kad smo
smo mi počinjali, dakle, svirati profesionalno živjeti od glazbe, mediji nisu, uopće, ja ne bih rekao da postojali, ali imali smo samo televiziju u Zagrebu, televiziju u Beogradu, znači tri televizijska kanala i jednostavno u tom okruženju došli na televiziju bilo veliko čudo. Mm-hmm. Koji onda došao na televiziju, taj je bio, ono, pod navodicima kraj, znaš. Tako je. Čašu držim u ruci, polako je okreće, i ako si otišla od mene, ja gledam te u vidu i plačem, i pijem za tvoje oči, pijem za tvoju ljubav i rehoću, da se svidi. Izađi iz moje čaše, izađi iz moje duše, jer hoću da te zaboravim. Ja sjedim
bijem za tvoju ljubav, jer hoću da se smiri. Izađi iz moje čaše, izađi iz moje duše, hoću da te zaboravim. Na naj, naj, na na naj, na naj, naj. Danas smo mi svi zapravo bili na televiziji po 100 puta. Ne samo mi glazbenici, nego svi ljudi na placu, na tržnici, na ulici. Da. Znači, mi da ne postoji čovjek koji nije jednom bio na televiziji. Mm-hmm. Znači, mediji, pojavit se u mediji, više nije neko čudo. Mm-hmm. Tako da, s te strane, stvari drugačije. Dakle, danas, ako imate utjecaj na mainstream medije, najvažnije, najveće, ako imate novaca dovoljno i utjecaja, uzmete lijepog ili dečka ili curu, malo je naučite pjevati, stavite na televiziju i vrtite 100 puta, oni postaju zvijezde koji će doći gledati platu ulaznicu. Znači, drugačiji put potpuno nego onda. Dakle, mi smo onda prvo svirali, ne znam ja koliko godina, pa imali širok repertoar, pa smo nekad možda jednostavno došli na televiziju, pa je to nešto malo se dogodilo. Danas to idemo obrnutim tokom, puno brže i puno drugačije, tako da, evo, tako je vrijeme, ne možemo to promijeniti. I ono što ću ti još pitati, Stanka, za kraj, čovjek si koji evo cijeli svoj život proveo uz glazbu, možda najkompetentniji da napraviš nekakvu poveznicu kada je u pitanju glazba i prije 20, 30 godine. Sad, žale li ljudi evo poput tebe, pa čak i poput sebe mogu staviti u tu kategoriju, malo za onom atmosferom koja je nekada vladalo kad se sviralo, ne znam, i na pozornici i bilo gdje, da li je bilo više onog nekakvog fluida između publike i izvođača? Ma ne znam, ja bih ovoga, ne znam, zapravo svi mi na neki način želimo za vremena kad su bili mladi. Absolutno, i svi to, mislimo da je bilo neko, da je neko bolje, ljepše bilo. Ja ne mislim da je iščeznuo taj kontakt. Danas, evo ja gledam, ovoga, moj sin, znači generacija poslije mene i njegova ekipa isto tako sviraju. Oni isto dođu u klubove, sviraju u klubovima, to je sasvim drugačiji pristup, to je malo agresivniji pristup razglasom. Pa ima čak i sad i mjesta u Zagrebu, dugo vremena nije bilo do duše, ali sad ima i mjesta koji baš njeguju onaj klasični pristup tamburaški oko stola, malo na uho i tako. Pa upravo sam na to i mislio. Znači i to se u zadnjih vremena pojavljuje. Jednostavno, u zadnjih nekog godina je zapravo možda situacija ekonomska spriječila da to zauzme više prostora u životima ljudi, ali nije išlo to potpuno. Dakle, ritam življenja je puno brži, drugačije se pristupa glazbi, ritam je naglašeniji sam po sebi, ali još uvijek se ne zaboravljaju te lijepe stvari. Sad, dokle god postojimo mi stariji koji želimo tako slušati glazbu, jer to će i tamburaši ili već glazba bilo koje vrsti htjeti sudjelovati u tome. Pokraj mutne Drave ove kišne noći, jedno srce je za, ona neće doći. Došao sam tebi, stari vjerni druže, da mi pjesme tvoje utjehu bar pruže. Svi već sviraj, višta bači, staru pjesmu tu. Dava ove duge noći, ne misli me na nju. Svire, sviraj, višta bači, razveseli me. Ore tvoje violine, lakše prođe sve. Kad su stigle kiše, nestala je ona, njej sad nema više. Ostalo je samo sjećanje što boli, jer je srce moje
još i sada volim. Sviraj, sviraj,